Lupša Jakobušić više nije predsjednik Hajduka. Na izvanrednoj pres konferenciji na Poljudu medijima se obratio predsjednik nadzornog odbora Hajduka Aljoša Pavelin. Evo što je rekao. Nadzorni odbor je sinoć održao izvanrednu sjednicu gdje smo donijeli jednoglasnu odluku o opozivu gospodina Lukše Jakobušića s mjesta predsjednika. Razlozi odluke nije pritisak javnosti i medija, već jedan evolucijski korak naprijed. Porazom u Rijeci prvenstvo je odlučeno i matematički. Nismo vidjeli nikakvog smisla da se čeka kraj sezone i da se gubi vrijeme. Procijenili smo da je pravi trenutak za iniciranje novog četverogodišnjeg ciklusa, da se novi čovjek pripremi za budućnost. U narednom periodu gospođa Marinka Akrap obnašat će dužnost predsjednice uprave, rekao je Pavelin, a na pitanje ima li novog čovjeka odgovara, je. Jedan od ključnih zadataka uz nadziranje je i biti spreman na eventualnost. U svakom trenutku nadzorni odbor mora biti spreman reagirati. Imamo spremnog čovjeka već neko vrijeme. On bi trebao stupiti na dužnost za nešto više od mjesec dana. Ime vam nažalost ne smijem reći. Imamo spremnog čovjeka. Lukša Jakobušić se odrekao otpremnine i to je stvar koja je stvarno za pohvalu i kao što je Aljoša rekao, on je živio za Hajduk. Privremenom predsjednicom Hajduka obnavljat će voditeljica marketinga Marinka Akrap. Kao što sam naveo, Hajduk je stabilan, to je poručio i Matana, a i pozitivna stvar je da ostaju ljudi koji su bili članovi zajedno sa Lukšom Jakobušićem. Karoglanu je uručen otkaz, a trenutnu funkciju trenera će obnavljati Jure Ivanković do kraja aktualne sezone. Smatramo kako je ovo dobar potez ako želimo jači Hajduk i ovo se moralo dogoditi, a i vjerovatno Lukša ne bi ostao u Hajduku jer se ciljevi nisu ispunili. Sportski direktor ostaje dok novi predsjednik u dogovoru s njim odluči kako dalje. Lukši Jakobušiću želimo svu sreću u nastavku kako u privatnom tako i u poslovnom segmentu. I zapamtite, Hajduk se neće raspasti nego će postati jači i ići će onim putem koji treba, a to je titula i europski renome.